Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Blagoslovi mir u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Čitam vam riječ Božju kako je ona zapisana u drugoj poslanici Korinčanima u 5. glavi 10. redak. Jer nam se svima valja pojaviti na Kristovu sudu da primi svaki dobro ili zlo prema tome kako je činio u svome tijelu. Draga braćo i sestre, ovo može da zvuči i strašno, a istodobno je i veliki blagoslov. Jer radi se o tome da čovjek itekako treba da pogleda u sebe, da vidi ono što je griješno u njemu i da se pokaje. Jer pogledavši gospodina Isusa Krista, savršenoga Boga, savršenoga čovjeka, u čije ruke mi želimo naš život predati, molimo zato da bismo postali onakvim kakav on želi da mi budemo. Poznavajući njegove zapovjedi, čovjek se osramoti u svome tijelu, u svome životu. Ali kada pogledamo na veliki blagoslov, ono što je on ostvario u ovome svijetu, kada je postao čovjekom, kada je postao učiteljem, kada se pojavio pred učenicima, pred onim svijetom i pokazao ko je on uistinu, djela milosrđa, utjelovljenje ljubavi što je on sam, tada smo prepoznali i dan danas možemo prepoznati da njegova savršena žrtva je dovoljna zadovoljavajuća za sve naše grijehe. Draga braćo i sestre, nemojmo se bojati da ćemo biti tamo pred Kristovim sudom. Da prepoznamo već sada što je dobro i što je zlo. Da zlo odbacimo, naše grijehe se pokajemo i da prihvatimo savršeno dobro što je on sam. Stoga, draga braćo i sestre, ostanimo u dobru. Dobro je ono što mi svi želimo, što nama treba i prema tome treba da činimo dobro našemu tijelu, a istodobno trebamo činiti dobro s našim tijelom, s našim životima. Pogledavši ono što je on učinio, žrtvovao se za one koji su oko njega, žrtvovao se za sve nas koji smo griješni, tako i mi trebamo predati dijela ljubavi drugima. Samo žrtvovanjem, ali ne zbog toga što smo mi sami dobri, jer toga nema, jer znamo da je on savršena dobrota, savršen bez grijeha i savršen čovjek i savršen Bog. Ugledavši se na njega, predati njemu naš život, možemo postati njegova spašena djeca i u toj jednostavnosti ljubiti Boga i ljubiti naše bližnje. Amen, neka tako bude.